Kada se 1900. u Zagreb doselio mladi Edvard Penkala, nitko nije mogao ni slutiti koliko će pridonijeti razvoju grada i šire. Studirao je tehniku, doktorirao kemiju, a u Hrvatskoj, koja je tada bila dio Austro-Ugarske monarhije, imenovan je kraljevskim tehničkim kontrolorom. Tako je sva industrija Ugarske Hrvatske bila pod Penkalinim nadzorom. Težak položaj Hrvata pod Kuenom Hedervarijem duboko ga se dojmio, te se solidarizirao pohrvativ Šimeu Slavoljub. Svima omiljeli Penkala nastanio se na današnjem trgu kralja Tomislava, gdje je u svojoj radionici počeo izvoditi eksperimente. Njegov prvi izum, termofor, preteča današnje termosboca, ukraden je, no toga nije obeshrabrilo. Izum koji će prijaviti 24. siječnja 1906. promijenit će njegov život, ali i poboljšati život drugih. Mehanička automatska olovka, koju ne treba šiljiti, te je uvijek spremna za pisanje, vrlo brzo osvojila je svijet. Na temelju prvih 10 uzoraka Penkale, koju je sam izradio, iz svih velikih europskih gradova stigle su narudžbe, i to za 100.000 primjeraka. Nije bilo zanimanja ni struke, kojima olovka koju ne treba šiljiti uvijek je jednako duga te prikladna za svaku ruku nije bila potrebna. Jednostavnim pritiskom na papir opruga u tijelu olovke izvlačila je grafitni uložak. U tvornici nazvanoj po njegovim financijerima, braći Mostar, u današnjoj Praškoj ulici, samo 7 mjeseci nakon patentiranja, Penkala pokreće proizvodnju automatske mehaničke olovke. Uskoro se proizvode i grafitne mine u boji te Penkale svih debljina i duljina. Zbog velikog se uspjeha od 1909. Penkale počinju proizvoditi i u Berlinu. Izrađivane su od posebne vrste ebonita, koju je izumio sam inženjer. Bile su toliko popularne da su se na njima reklamirale druge poznate tvrtke, te političke stranke. Koristile su se i u turističkoj promidžbi naših gradova. Zagrebačka tvornica olovaka isticala se modernim načinom rada, te brigom za svoje radnike. U sklopu nje bio je restoran, tvorničke kupaonice, pa čak i vrtić za djecu zaposlenica. Slavoljub Penkala ostvario je više od 80 izuma s najrazličitih područja, uključujući prvi hrvatski avion, i tko zna što bi još postigao da ga prerana smrt od upale pluća nije u tome zaustavila 1922. godine. Doživio je, nažalost, i desetljeća prešućivanja, a neki od njegovih izuma bili su otuđeni. Jedna engleska tvrtka išla je tako daleko da je otuđila i njegovo ime. Punih 14 godina pod imenom Penkala proizvodila je vlastiti pisaći pribor. I to je bio dokaz koliko su Penkaline mehaničke olovke bile slavne. Prodavale su se od Aljaske do Australije, o čemu svjedoči članak iz 1917. Kada putujemo svijetom, kada dođemo u Beč, Berlin, Rim, Pariz, London, u Ameriku, Aziju i Afriku, ugodno nas se doima kada na jednom opazimo ovu malu stvarcu na kojoj piše Patent Penkala, Zagreb, Croatie.